Assalamu alaikum. Sumarili majstori, kako ste? Dobro. Kako ide? Dobro. Centar za humanitarni rad Hajrat nastavlja sa izgradnjom kuće porodici Ademović iz Novog Pazara. U toku je završni dio zidanja, nakon čega slijedi ploča. Direktor Hajrata Mirsat Efendije Bećirović se ovim putem zahvalio svim donatorima koji su pomogli da se i ova kuća započne i nastavi. Evo, poštovani gledaoci, ja se i danas nalazim kod porodice Ademović ovdje u Novom Pazaru, Pašino Gubno. Koji tu znate, prije 10-15 dana smo posjetili ovu porodicu i počeli sa izgradnjom. Evo, ovo je već kraj decembra. Hvala Bogu prije svega na ovom lijepom vremenu, pa možemo u ovom mjesecu da radimo. Ja se nadam, ko Bog, da za dan, dva će biti završeno i ovo zidanje. Nakon toga će ići šalovanje i priprema za ploču. Ako je neko u prilici, koristim ovu priliku da pozovem ljude da donira beton koji će trebati za neki dan da se uradi ova druga ploča. Ako bude finijih dana, moja je želja i želja porodice da, ako Bog, da uradimo i da ukrovimo kuću prije snijega ili prije kiša. Koristim ovu priliku da se zahvalim do sada ljudima koji su podržali našu akciju. Molim Allah dragog da ih nagradi, da im podari svako dobro. I ovo je već kraj decembra, ovo je Hajrat je napravio 13. i ova kuća koju smo započeli u ovoj 2019. godini i nadam se, ako Bog, da uskoro, ako bude finiji dana, da ćemo ukroviti i ovu kuću, a nakon toga, kada bude lijepije dana i bude proleće, da ćemo početi sa unutrašnjim radovima. Uzvišeni Allah nam je podario lijepo vrijeme u ovo doba godine, stoga nam daje mogućnost da steknemo što više dobrih djela. Centar za humanitarni rad Hajrat vas poziva da se priključite i ovoj akciji kako bismo i ovu porodicu čim prije uselili u njihov dom.